Hvala na pozdravu, riječima dobrodošlice. Uvijek ovaj pozdrav koji je izrečen meni i ovdje mojim sustolnicima je upućen i vama. Jer ja mislim da smo večeras mi na ovoj tribini svi na neki način predavači. Svojim dolaskom mi smo poruka. Bez obzira kako vi razmišljali, kojeg opredjeljenja filozofskoga bili, kojeg pogleda na politiku bili, vrlo je važno da se odazivamo i da se sabiremo u jedno kako bi promišljali različito. Dakle, ovdje je tema, večeras jedna od tih tema je jednoumlje. Mi večeras vjerujem da ovdje nećemo prezentirati jednoumlje. Ja uopće ne znam što će ovi ostali moji sugovornici govoriti. Ja čak kad sam bio pozvan od Udruge Zvona nisam ni pitao tko će biti još na tribini, jer mene to osobno nikada nije zanimalo, nego ono što ja mogu ponuditi i reći, a svatko će od vas razabirati, jer ste takva publika, što je uistinu za dobro svakoga od nas. Malo prije gledam najavnicu središnjeg dnevnika i došlo je do toga, Bogu hvala, da je u Slavonskom Brodu voda postala danas pitka. Međutim, jednome građanin nude vodu, a on odgovara, neću ja još piti, prvo neka drugi piju, pa će onda ja. Sumnjajući da je još uvijek zatrovana. U tome je zapravo izrečena jedna misao koja prati ne samo nas Hrvate, nego mnoge ljude. Neka drugi se izlože, a ja ću tek negdje kasnije kad bude sigurica. E to je ono što je bijedno. To je ono što je loše. Jer ako nismo spremni nekada prvi ispiti čašu, nemojmo zaboraviti tu čašu, taj peharnik, taj kalež, prvi je za nas riskirao i ispio nitko drugi nego sam Isus Krist. Ako budemo cijeli život očekivali da će netko drugi ispijati čaše sumnjivog sadržaja i odvažiti se biti drugačiji, onda mi nismo vrijedni zvati se ljudima koji misle. Možemo mi sebe zvati ljudima koji žive, ljudima koji ostvaruju svoje probitke i interese, ljudima koji će možda ostvariti čak i karijeru, ali da smo ljudi u punom smislu te riječi koji misle, to sigurno ne. Dante Alighieri je napisao da u trenucima moralne krize, ako ljudi ostanu ravnodušni, neutralni, da se za njih sprema najgori krug pakla. Najgori krug pakla, kaže, čeka one koji su u trenucima moralne krize, izazova naroda, ostali neutralni i ostali po strani. Mi smo, dragi prijatelji moji, odgovorni. Ne možemo mi oprati ruke. I ako hoćete, ja se osjećam nekada kao debil pred vama ovdje, što moram uvijek pismenom puku, a smatram to vas, i tobože nekakvoj javnosti koja se skriva iza lažnih imena i nik imena po portalima, uvijek objašnjavati zašto mi imamo pravo kao crkva progovarati i govoriti. Vidite u kojem mi mentalnom sklopu živimo, da ja moram izići pred vas i uvijek iznova tumačiti i boriti se za pravo da progovorimo o opće ljudskim vrednotama, vrijednostima i moralnim načelima, što je suukus, osnovni nauk katoličke crkve. I mi to moramo uvijek iznova kao papagaj ponavljati, jer se upravo iz onog miljeja koji je, nažalost, dobrano ostao mentalno utkan u naše društvo, nas vraća u sakristiju. Isto zapravo se želi, kao što su oni iz bivšeg sustava, znate koji, činili da crkveni službenici crkva nemaju što reći. Nego nas će se prikovati na sudačku stolicu, a danas je ta sudačka stolica ne samo pravna sudnica,
nego često mediji koji nisu skloni onome što doprinosi govoru istine. Evo zato ja vama kažem da večeras ovdje ponosno stojim. Stojim ovdje jer ja ne mogu ostati miran i kod kuće kad imamo samo jedan podatak da je naša zemlja, Bosna i Hercegovina, najkorumpiranija zemlja na svijetu. Objavljeni su podaci od agencije Galup u ožujku. Najkorumpiranija zemlja na svijetu je, dragi prijatelji, Bosna i Hercegovina. I ako ja kao svećenik pastir tog stada koji mi je povjeren, ostanem na to ravnodušen, zar se ja ne pribrajam kao takav carinicima i grešnicima koji su nas upravo doveli do takvog stanja, bez obzira iz kojeg korpusa, nažalost, naroda dolazili. To je fakat. I ako ćemo mi šutjeti i kao Božji službenici na takvu činjenicu, koja je stravična, koja je meni prije svega moralno, vrijednosno pitanje, ako hoćete s vjerskog pogleda, etično, Božje zapovjedno pitanje. Ne, nama se želi reći da mi nemamo pravo o tome govoriti, nego nam kažu propovjedajte evanđelje. A da oni znaju što je evanđelje, nikad nam to ne bi rekli. Jer evanđelje ti upravo kaže da ne smije tako biti. Zato, dragi moji prijatelji, lijepo je da ste ovdje večeras, bez obzira iz kojeg mjesta ste došli, jer veliki naš Rasel je kazao: pobjeda nad strahom početak je mudrosti. Onog trenutka kad se oslobodimo straha, možemo misliti. A onda isto ga možete vi olako, vi ste pametna čelja, školovana, zaključiti zašto se sije strah. Da bi nam se zabranilo misliti. Da bi nam se zapravo servirale istine koje ćemo mi konzumirati ne provjeravajući ni rok valjanosti, ni rok trajanja. Nudi nam se život, uzmi ili ostavi, ja na to ne pristajem. Upravo zato što ja nemam nikakav interesa večeras ovdje biti. Možda neki imaju, ja ga nemam. Meni, nažalost, ova gospoda ovdje ne može ništa ponuditi, kao što i vi ovaj doli svi ne možete im ponuditi, a meni osim toga ništa i ne treba. Ima vas tu koji ste iz raznih stranki, pa dobro možete znati jeste li ikada išta imali potrebe meni ili preko mene bilo kome pomagati. Ja u ovoj zemlji imam jedinu osobnu iskaznicu. I ništa više. I ništa mi ne mogu oduzeti jer sam darovao i svoju mladost, ako hoćete i ovog svog malo znanja i svoje fakultete, da bih se borio za vas. Jer to je meni motiv. Za opće dobro. I ti spinovi koji se nekada pojavljuju ako netko progovori da imamo interesa, već mi pokazuju bolest našeg društva. Zašto bismo u svemu imali interes? Ja poznajem masu osoba koji uistinu djeluju na načelima darežljivosti bez ikakva interesa. Mi smo izgubili ideale, a ustoličio se interes. I dok je tako stanje, mi ne samo da nećemo ugledati budućnost bolju, nego mi na nju nemamo pravo. O tome se radi. Mi nemamo pravo na bolju budućnost. Nešto ću progovoriti o onome što sam ja već govorio na svim tribinama sličnih naslova. Jedan put slično smo govorili na politološkom forumu Sveučilišta u Mostaru, studenata. Jedan put su žene kraljice Katarine ovdje zvale i svi drugi koji zovu. Ja ću rado o ovome govoriti, bez obzira kakav predavnom bio auditorij, jer ne mijenjam ni mišljenja, ni sadržaje, nego u otvorenosti sili od ozgo i pokušaju doticaja sa još pametnijim od sebe, a vele ih je takvih zapravo svi, onda nešto izgovoriti. Papa Franjo je spominjao riječ jednoumlje. I znate što on kaže o jednoumlju? Kaže on, jednoumlje ubija slobodu uma i srca. I onda on objasnio na temelju
jedne sljedbe farizeja iz svog vremena, tko su jednoumni ljudi? To su, kaže, farizeji koji nisu htjeli nikakve promjene, nego su htjeli zacementirati stanje. I kaže, njihova teologija je bila robkinja misaonog sklopa. To je, kaže, jednoumlje. Oni su ubili proroke i zatvorili se uopće Božjoj poruci. I Papa Franjo upravo jednoumlje i na svjetskoj razini i onda na lokalnim razinama uspoređuje upravo s tim farizejima koji su ubili proroke. Oni koji su pozivali da se nešto mijenja. Zar mi danas ne možemo u ovom svijetu i našem bližem okruženju prepoznati upravo to? Smetaju svi oni koji će reći drugačije. Smetaju svi oni koji će prozvati stvar koja je loša. I danas se ti proroci ubijaju od farizeja koji žele da druge opterećuju mnogim zakonima, a sami, kako kaže Isus, neće prstom da maknu. Kaže Papa da se jednoumljem nanosi novi oblik diktature na savjest i na narode. Čak je iznio jedan primjer, govoreći u toj svojoj audijenciji, kako, kaže, i svjetski moćnici mu se žale, predsjednici država neki. Ako želite dobiti pomoć međunarodnu, kažu i morate te i te zakone usvojiti. E on kaže, to je jednoumlje i nasilje nad nacijama, nad savjestima, nad čovjekom. Sve postalo trgovina. I u takvom ozračju razumije se da ne možemo govoriti ni o primislima nekakve demokracije i demokratskih pogleda na život, jer demokracija je trenutno alat u rukama nadmoćnijih. Nadmoćnik, nisam rekao moćnik, nego nadmoćnik, jer je borba moćnika za demokraciju. Ali o tome ću nešto kasnije. Prvo moramo mi ovdje shvatiti svi da smo mi politička bića. Politička smo bića. Dakle, u svojoj kompleksnosti čovjeka, mi smo između ostaloga i politička bića. Jer to je zauzimanje za opće dobro. I kada nekada meni ili crkvi ili bilo kojem službeniku crkve prigovaraju bavljenje politikom, miješanje u politiku, takvi zapravo o sebi samo govore da ne znaju ništa, bolje bi bilo da šute. Oni ne znaju najosnovnije postavke koje još Machiavelli stavio u politologiji, što je to politika. Dakle, imamo četiri vrste politike. Opću i posebnu politiku. To su politike koje uključuju lokalnu i državnu međunarodnu razinu. I onda što je bitno, politika u širem smislu, to je borba za opće dobro svakog člana zajednice, to je politika u širem smislu. A politika u užem smislu je putem demokratskih kanala i stranke nezavisnih kandidata doći na vlast. Crkva nikada se nije bavila politikom u užem smislu, sa željom da dođe na vlast i da kadrovira onoga tko će vladati. Što je uloga crkve? Borba za opće dobro. Borba za prešućene. Mi često sad govorimo i s pravom u crkvi o borbi za nerođenu djecu. Zašto? Imate onaj film poznati Nijemi krik. To je, znači, glas djeteta kojem ne dopuštamo da se čuje. Izgražamo se nad pobačajem s pravom. I mnoge udruge su, kaže, glasovi tih nerođenih. Ali tko su glasovi rođenih koji su ušutkani, ucijenjeni, u pojam, nažalost, ubijeni? Evo, upravo je crkva taj glas. To je ta politika u širem smislu, borba za opće dobro. Borba za vrednote od kojih ona ne može odustati, jer to je bit i sadržaj njezinog propovijedanja i poslanja. Filozofi svi smatraju čovjeka političkim bićem. I nemojte od toga se ni kriti, ni bježati. Mi smo politička bića jer smo istinski sudionici svoje zajednice. Što je Isus govorio?
Isus je rekao jasno da nije došao na svijet da svrgne vođe s vlasti, nego da ih promijeni i obrati. Dakle, promjene se događaju prave tek na razini unutarnjoj. To je žvana što će se negdje dogoditi rošada ljudi, a ostane isti mentalni sklop, iste vrednote, isti način djelovanja. Ništa se dogodilo nije. Mi samo hranimo nova usta. Mi samo zapravo biramo nove kandidate da zadrže Bosnu i Hercegovinu na prvom mjestu korumpiranosti u svijetu. Isus je jasno govorio, slijepi vođe, cijedite komarca, a gutate devu. To je Isusov govor. Cijedite komarca, a gutate devu. Velike stvari nam prolaze nezamijećene, a oko sitnica oni najneznatniji stradaju i bivaju procesuirani. Također je Isus bio jasan u odnosu vjerskog i društvenog, kada je rekao Bogu Božji, a caru carevo. To je dakle ta podjela, kasnije ću nešto o njoj reći, o sekularnosti i sekularizmu. Dakle, što je zadaća nas, pastira, i što bi trebala biti? Iznjedriti kriterije, načela, čudoredne vrednote i moralne kvalitete koje bi trebala imati osoba koja se želi u ime naroda javno baviti politikom i voditi taj narod. To je zadaća crkve. Ne izravno kadrovirati, nego određivati kriterije koje bi morala osoba imati da uistinu kao moralno čudoredna i kadrovski sposobna može rukovoditi nekom zajednicom u političkom smislu. Jedan dokument drugog Vatikanskog koncila, Gaudium et Spes, jasno govori nama svećenicima, ovo bi trebali vi poručiti svojim svećenicima, župnicima, fratrima, koji nisu vjerojatno ni pročitali Gaudium et Spes, nek pročitaju što im se tu kaže. Jasno se kaže, to je dakle službeni dokument crkve, abeceda, alfa i omega. Svećenik se mora zanimati za politiku. Nije se ovo reklo može, ni trebao bi. Izravan prijenos latinskoga, mora zanimati za politiku. A vidite vi koliko je nas uvjerio mentalno-medijski sklop, kako je gotovo sablazno da se svećenik bavi politikom, a njega njegova crkva na to nuka da mora. No kada bismo mi čitali ne samo dokumente i mnoge druge stvari, vjerojatno večeras ne bismo trebali držati ovu tribinu. Dakle, svaka uloga svećenika mora biti i voditi u tom smjeru da se čovjeka gleda kao cjelinu, a između ostalog on je i političko biće. Davati smjernice u kojima bi se političari, na vlastito kršćani, trebali naći i u tome se ponašati. Dakle, dužnost je. Ako se mi sada nalazimo u spektru politike u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, dužnost bi bila biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, kao što je dužnost biskupske konferencije Hrvatske, da jasno kaže političar koji sebe izjašnjava kao vjernikom, da mu kaže, vidite, na vlasti to kako bi se kršćanin i policija trebao ponašati, to mora reći. To mora reći. Ako se izjašnjavaš kao kršćanin i vjernik, ako ne, sve u redu. Ukoliko si dio tog korpusa, tog stada, ti jednostavno moraš osluškivati učiteljstvo svoje katoličke crkve. Vidite, kada smo mi bili u ratu ovdje, nitko od nas nije prigovarao, pa čak ni komunjare, što se Ivan Pavao II. Kao papa zalagao za nas da nas se zaštiti i da nas se prizna. Jel se tada papa bavio politikom? Naravno da jest. Jer nas ne bi danas ovdje bili. Jel se Fray Jozo Zovko bavio politikom? Naravno da jest. Je li Fraslavko Barbarić? Naravno da jest. Je li Fra Leonardo Oreč? Fra naravno da jest. Pitajte gore ministre u Zagrebu. Ko je zaslužan za priznanje Republike Hrvatske i spasenje Bosne i Hercegovine?
Između ostalog, ovi ljudi koji sam ja sad nabrajao ovdje. Pamtite njihova imena. Mi ih ne znamo kao što ne znamo, ni mnoge druge stvari koje su se događale, a da nisu ljudi imali potrebu da se prezentiraju, nego su činili velike stvari za mali narod. A mi sad imamo male vođe koji čine velike stvari za tuđe velike narode. Samo se to okrenulo. Dakle, kad govorimo o vjerniku, papa kaže kakav bi trebao biti vođa naroda i političar. Dakle, govorimo s kršćanske pozicije, to je moj zadatak. Papa jasno Franjo kaže, dvije ga karakteristike moraju krasiti. Ljubav prema narodu i drugo poniznost. Ne može se, kaže papa, citiram, vladati bez ljubavi prema narodu i bez poniznosti. Svaki muškarac, svaka žena koja preuzima neku službu vezanu uz vlast, mora si postaviti dva pitanja. Volim li svoj narod da bih mu bolje služio? Jesam li ponizan i slušam li ostale, slušam li različita mišljenja kako bih izabrao bolji put? Mi možemo lako prosuditi jesu li se kadra čuti drugačija mišljenja. Nažalost ne. Vrlo rijetko. Ako gdje, što god se i uspije, to je više od straha se prihvati, a ne iz uvjerenja. Dakle, vidite, osluškivati druge, papa kaže, to je uloga političara. Poniznost od ozgo, sjetite se Salomona koji je vodio narod, što je on molio, gospodine, daj mi, kaže, mudro i pronicivo srce da mogu voditi narod. To je vođa naroda. I papa nastavlja kada da je politika jedan od najviših oblika ljubavi, jer je služenje općem dobru. I sad bi ja ovdje povezao, mi smo ovako kadri izokrenuti sve vrednote. Kaže, politika je najviši oblik ljubavi. Što je danas politika postala, što je najčešće vi kažete, ja neću izgovoriti. Aha. Dakle, vidite, jer je službenica općeg dobra. Dakle, izokrenuli smo tu ljubav u politici, ne samo ovdje. Nego mi čak danas mladi neki hoće reći imaju spolni čin prije braka, kažu vodili su ljubav. Kao tu smo okrenuli stvari. A to je isto ono što političari kad su loši čine. Dakle, to je uzvišena stvar i s njom se trebaju baviti ljudi koji uistinu žele i kadri su mijenjati stvarnost. To je prava istinska politika. Crkva se ne može osloboditi odgovornosti za zdravo društvo. Jer bi izdala svoj nauk. Ne može prepustiti bitna ključna pitanja kulture, vjere, morala i društvenih kružotoka bez svog učešća. Jer je to zadaća. Dakle, jednostavno ne možemo prepustiti to ako želimo zdravo društvo. I zašto se danas od ovih ljudi koji su sinovi bivšeg sustava ništa se promijenilo nije, nemojte uopće misliti da se išta promijenilo, jer mogu se ljudi mijenjati, ali nisu se mijenili nutrine, mentalni sklopovi su ostali isti. Mnogi sad govore da smo mi i dalje u mentalnom komunizmu koji je gori, čak od onoga, mentalni je gori komunizam. Jer se lažno predstavljaš, jer si još dodatno i farizej. Dakle, taj mentalni komunizam još nije izišao, sad su to drugi razlozi što nije bilo samo lustracije, ne samo lustracije, nego mi se misaono ideološki nismo oslobodili. I onda nam iz takvih krugova dolaze konstrukcije kako je država sekularna. I s time, znate što želi reći? Nema se pravo crkva javiti. Oni pojma nemaju. Mnogi pojma nemaju. Tko je zapravo izborio činjenicu da se odvoji crkva i država i da bude država sekularna, a crkva da ostaje duhovna stvar, upravo crkva. Grgurovska reforma, čitajte o tome divnu knjigu, Beckenfeld, Njemac, napisao Disekularitet, pa ćete vidjeti koja je prava stvarnost. A što se sad događa? Jedno je druga stvarnost, sekularizam, to je ideologija.
I oni pod tim sekularizmom smatraju zapravo ateističku državu. Državu bez ikakvih vjerskih obilježja. Državu bez ikakva vjerskog upliva i moralnog čudoređa vjerskih zajednica, bila kršćanska ili druga denominacija, da uđu unutra. Dakle, sekularnost je pozitivna stvarnost koju crkva podržava, ali sekularnost ne znači da nemamo pravo sudjelovati u kreiranju društva, da bude moralnije, da bude prosperitetnije i da bude čovjeku bolje. Dakle, tu se apsolutno zaokrenula stvarnost i zato budite jako oprezni kada upotrebljavate tu mi smo sekularna država. Odmah znadite da se s tom osobom nije dovršila formacija znanja. Neka malo čitaju, nek se malo potrude, valjalo bi što ga i pročitati, a ne samo naputke provoditi koje dolaze iz ovih krugova i izvana. Dakle, ta sekularnost je došla jer su vladari se previše upletali u izbor biskupa i papa i onda je Gregor isposlovao mogućnost da to bude crkvena odluka, a ko će biti kralj, civilna odluka. I crkva se borila za to. A nama danas propovijedaju kao da su oni to jučer rodili, kao da se to u Krum Kumrovcu rodilo. Vjerojatno je to Nikoletina Bursać napisao po njima. To je taj domen. Najviše možda Pusić onaj i tako dalje. Evo, zato je vrlo važno da mi progovaramo o tim stvarima, jer jednoumlje je bolest, jedna misao je bolest. Vidite, mi u Bosni i Hercegovini stalno govorimo o tom unitarizmu. I mi Hrvati s pravom to govorimo. Unitarizam je nadmoć jednoga nad drugima. Slobodno prevedeno. Mi tu državu takvu ne želimo. To je jedan glas, jedan stanovnik. Gdje smo mi apsolutno gubitnici. I s pravom govorimo protiv unitarizma i podržavam svako koji pro toga govori. Ali ne možemo da unutar svoga naroda zabranjivati više mišljenja. Da ne kažem više stranače, nego više mišljenje. Dakle, s onim s čime napadamo druge, u vlastitoj kući činimo istu stvar. Ne možemo tako naprijed. Pazite što je meni muka, što mi u Hrvati u Bosni i Hercegovini nismo uspjeli. Mi smo trebali biti jednoumni. Svaki narod mora biti jednouman u čemu? U ključnim, strateškim pitanjima svoga naroda. Mi to u BiH nemamo. E tu trebamo biti jednoumni. To su ključna strateška pitanja o kojima nema rasprave, koji se ne licitiraju, o kojima nema pregovora, gdje nema uzmaka. To je jednoumlje. A u nas je suprotno. U nas je jednoumlje okupljeno na matrici interesne skupine. Vidite, gdje smo mi daleko. A uopće ne znamo što su naši strateški cilje. Ja vas sad kažem, dovedite mi sve vođe Hrvata u BiH, neka mi jasno kažu koja je strategija Hrvata u BiH. Pustite me ove sad predizborne televizije, treći, peti, deseti. Šta mi imamo? Koje su strategije od kojih mi ne odustajemo? Mi preživljavamo od izbora do izbora zastrašeni da su to zadnji i presudni. Ja sam se više umolio izlaziti na presudne i sudbonosne izbore, gospodo draga. Evo, 4 godine je prošlo, uskoro. Izlazili smo na presudne, kad su bili presudni prije? 2014. 15. I opet sa presudnim. Teško je živjeti, pazite, teško je živjeti narodu pod takvim jednim presingom. Naravno da nismo samo mi krivi tome. Luđačka košulja, Dejtonski sporazum, međunarodna zajednica, svi sku. Ali ajmo gledati šta mi možemo učiniti. Pazite, ja bio pošten. Ja bih rekao, gospodo, ja sam probao 4 godine, ne ide, nismo se makli nigdje, doviđenja, idem uzgajati gusti. O tome se radi. E to nama treba. Odgovornost. Odgovornost koja u nas uopće ne postoji. Nitko ni za što nije odgovoran. Evo, nađite mi ga odgovornoga. Treba istupiti. Mora biti odgovorno. Dakle, nama je uistinu to potrebno, da se mi provjetrimo. Mene uopće ne zanima koja će stranka vladati u društvu. Apsolutno mi to nije važno.
nego koji ljudi i koji ideali će ih voditi. Viziju. To me ne muči. Mi nemamo viziju. Ne samo da nemamo televiziju, mi nemamo viziju. A što će ti televizija kad nemaš viziju? Šta će sa njom prikazivati? Prosipat se. Zato i ne žele televiziju. Ko brani nama osnovati televiziju? Ko vam brani stvoriti novi radio postaje Mir Međugorje? Ko vam brani? A zato treba žrtvovati. Zato treba i vlastitog džepa davati, a ne vlastiti džep stavljati. Zato politika mora biti časno jedno zanimanje gdje ljudi neće ulaziti iz interesa, nego iz ideala. Vi ovdje vidim vas, mnoge branitelje sa štakama. Nemojmo zaboraviti da ste vi zbog ideala ratovali, ljudi moji. I to je ono što ja prigovaram danas i ovima i kod nas i u Hrvatskoj. Mi nismo ratovali zbog ekonomskih pitanja, nego zbog ideoloških pitanja. I kad danas vidim u Zagrebu da se glavna ideološka ministarstva daje onima prvo koji ih demokratski nisu zaslužili, a kamoli vrijednostno sustavno, no čemu razgovaram? Što to mene baš previše zanima tko je ministar poljoprivrede u Hrvatskoj? Može biti Židov, može biti Njemac, može biti, ako dobro, ali je jako bitno tko je ministar kulture, prosvjete i znanosti. Zbog toga se išlo urati. I doći vam počnu pričati, ajmo o ekonomskim pitanjima, odmah ti kaže, sad ću te lagati. Sad ću te prevariti. Sad ću te još jednom obmanuti. Ja putujem po svijetu. Amerika dan danas nema razgovora o ratovima i o vojniku. Njihov zločinac vojnik je heroj u Americi. Oni poštuju svoje vojnike. A u nas su nevini branitelji razapeti. I nitko za to ne odgovara. Nama nevini branitelji ne mogu doći ovdje na skup, nego nas možda osluškuju gdje iz Zagreba, Makarske, već gdje su. E neću se za takvo društvo boriti i ja ću svima pomoći, bez obzira kako se zvali, koji žele konačno početi ustoličavati pravdu, pravednost, jednake šanse svih nas. Osobito pozivam vas, mlade. Mene žalosti kad ja radim s mladima na raznim područjima i nedopustivo je, mladi bi trebali biti po meni, ako ti imaš mlade u nekoj udruzi Zvona, ne znam nije, nekoj stranci, mladi bi trebali donijeti novu krv, mijenjati odrasle, a ne obrnuto. Znaš što se kod nas događa? Okupe mlade, indoktriniraju ih i lijepo ih uvedu u priču i oni služe kao pokrići. Treba suprotno biti. Mladi moraju biti revolucija. Mladi su uvijek promjena. Mladi su provokacija. Mladi su ne slažem se. Mladi su nije tako. Mladi su imam viziju. A ne okupiti mlade i onda ih mi stari pokvareni zagaditi. E to je strašno. E to je ono što još gore, što mi ne samo da nemamo budućnost, nego nemamo onu budućnost, budućnost, budućnosti. Na vama je da budete odgovorni, mi kao svećenici ćemo moliti, govoriti, boriti se, pogotovo u medijskom žrvnju gdje su naređene stvari. Pazite, ovih dana kad je bio prosvjed u Zagrebu, ja imam svjedočanstva izravnih novinara, ljudi koje znam. Naređeno im je, snimajte zbunjene, neću reći kako im je rečeno, ružna je riječ, snimaju im. Snimajte zbunjene, njih ćemo stavljati u vijesti dnevnike, da to ispane jedna tupava, glupa, bezlična, klerofašistička masa. A tamo su bili većina intelektualci, profesori, ima i koji su dali čak izjave, pa su ih izbrisali. Vidite vi koji mi društvu živimo, vi konzumirate te medije i mi, nemojte to činiti više. Pazi šta čitaš, gledaj šta lajkaš, gledaj gdje komentiraš. Jednostavno je nevjerojatna to stvar. Pazite ovo što se u Zagrebu okupilo toliko koliko je tisuća bilo, nije važno.
To je nemoguć podatak. Pazite, nama nakon toga dva dana govore veliki prosvjed u New Yorku, 120 tisuća ljudi. Znate šta je to za New York? Od gotovo 20 tisuća sa okružjem stanovnika. 120 tisuća. 20 miliona. 20 miliona, to je ništa, kao da se u Zagrebu skupilo 300 ljudi. Dakle, nevjerojatan je uspjeh. U sve moguće stranačke, dakle, nijedna stranka nije izravno podržavala, nijedan medij nije izravno državni podržavao, da je toliko ljudi došlo. Pa nemojte se ni vi iznenaditi, ako večeras ovdje vi koji sjedite i mi koji nas slušate, ispanemo za njih neki bedaci. Hvala vam. Thank you.